Često se ljudi pitaju koliko kriptovaluta ima na koji market kapu barata se sa jednim brojkama, drugim brojkama i tako dalje. I sad ću vam na ovom primjeru pokazati u kost kako vam je to najlakše provjeriti. Znači, odete na koji market kap i sad je, evo tu neka kriptovaluta je sada ispred nas i sada vas zanima kako provjeriti stanje. Kako ćete najlakše provjeriti? Odete ovdje gdje je market cap od ove kriptovalute. Ovo je sada samo primjer. Znači, market kap je ovdje i sa mišem vidite ove ovaj ovdje ljestve, sa mišem samo stanete, ne morate čak ni kliknuti, sa mišem stanete iznad i tu vam sada piše da je ova kriptovaluta znači 441. po kojoj market kapu od mogućih 9349 aktivnih kriptovaluta u ovom trenutku. Eto ga ljudi, nadam se da je bilo od koristi makar početnicima koji uvijek imaju tisuću pitanja, pa mi smo tu da im ponudimo tisuću odgovora. Pogledajte još videa na kanalu i vidimo se uskoro.